cilj ove konferencije je u stvari upoznavanje situacije, znači Bosni i Hercegovini i okruženju cyber kriminala i forenzike. Cilj je znači da se upozna javnost o pritiscima, načinima na koji se može suzbiti kriminal, cyber kriminal i kako na koji način se može forenzički dokazati nekakva djela koja su urađena putem softvera. Što se tiče znači sveučilišta Univerziteta Vitez i Fakulteta informacijskih tehnologija, studenti na postdiplomskim studijama imaju predmet koji se bavi ovom tematikom, te tako na taj način mogu izučavati ovu temu, znači ovaj način kriminala uopće. Znači, koliko mi imali smo slučaj na području Gornjeg Vakufa gdje je osoba muškog spola vršila iznudu putem interneta nad ženskom osobom tražeći određen iznos novca da se ne objavljuju kompromitirajuće fotografije. Drugi slučaj je bilo objavljivanje neprimjenih fotografija na području Jajca. Taj slučaj se još uvijek u toku i mislim da ćemo brzo doći do izvršioca. Drugi slučaj nisu zabilježeni osim slučajeva internetskih prevara prilikom kupovine nekih predmeta putem brze pošte i drugih servisa.